Postoje dvije teme u Saboru oko koje se oporba u ove 4 godine mandata nije dijelila neovisno o svjetonazorskim razlikama. To je borba protiv korupcije i borba za slobodu govora, slobodu novinarstva i tako dalje. Mislim da je zapravo kolega Hajdaš Dončić sve rekao. Dakle, SDP nije taj koji je onaj koji nije želio okupljanje svih oporbenih stranaka. Svi znamo koja je to politička opcija. Pa Možemo. Dakle, jasno su to za Večernji list rekli da je stav Mosta oko ilegalnih migranata nešto što je njima kod Mosta neprihvatljivo i da zato ne žele zapravo da Most bude dio tog zajedničkog oporbenog okupljanja. Nama to samo pokazuje da nema velike razlike između Andreja Plenkovića i Možemo. Dakle, jedni i drugi očito žele iz Hrvatske potjerati Hrvate, a uvesti ilegalne migrante. Tako da mi ni ne želimo biti onda, ako oni tako vide Hrvatsku, dio nekakve iste priče. Ali unatoč toj uskogrudnosti, isključivosti u trenutku kad bi oporba trebala istupati jedinstveno, ja sam jučer rekao da ja podupirem svaki prosvjed protiv ove vlade, tako da u tom smislu vidjet ćemo što će biti, ali vidjeli smo kada su oni isto tako solirali, išli sami, nisu uopće obavijestili oporbu onom skupu na Markovu trgu, kako je to izgledalo, pa se onda Zekanović s njima sprdao u sabornici. Ali dobro, to je njihov izbor. Mislim da i onako sada nam se izbori bliže, izbori su pred vratima i to će biti prilika za sve hrvatske građane da pokažu šta misle o ovoj korumpiranoj vladi i tu ćemo moći smijeniti ovu vladu, tako da sam ovaj prosvjed, koliko god bio uspješan ili neuspješan, neće utjecati na ishod i rezultate izbora. Ja mislim da je ljudima prekipjelo, da im je svega dosta i da će, neovisno o tome koliko je njih spremno izaći na ulice, da će veliki broj njih biti spreman izaći taj dan na izbore. Evo. Jeste se li pomirili s tim da ćete opet biti u oporbi? Ne, ja da se nisam pomirio s tim da ću biti u oporbi, ja već strahujem od toga da ću biti na vlasti. Kao odgovoran čovjek strahujem, dakle, od toga da će ponovno sudbina ove zemlje pasti na pleća nas u Mostu, koja su doduše sada puno iskusnija nego 2015. To je sada evidentno. HDZ neće moći sastaviti vlast i, dakle, Most će biti taj koji će odrediti budućnost ove zemlje. Tako da, ne da strahujem da ću biti u oporbi, nego kao odgovoran čovjek koji je svjestan situacije u kojoj se zemlja nalazi, ne veselim se tome što ću morati ponijeti odgovornost za ovu zemlju, nego se toga pribojavam, ali isto tako to će mi biti i čast. A što vas najviše straši? Straši me, dakle, stanje u koje ostavljaju institucije, strah me onoga svega što su napravili, dakle, s ovom zemljom, što su iselili najpotentniji dio našeg stanovništva i brinem se što će biti od ove naše Hrvatske. Što možemo napraviti da one ljude koji su napustili Hrvatsku, da ih vratimo u domovinu. Jer ovo jest država svih hrvatskih građana, neovisno o tome koje oni nacije bili, ali mi želimo da ovo ipak bude kao što jest država većinski hrvatskog naroda. I to je dovedeno u pitanje, upravo politikama ove vlade. I nama nedostaje radne snage, mi smo pred demografskim slomom, Most je jedina politička opcija koja se time bavi. Mi smo u ponedjeljak usred ove afere s Turudićem imali predstavljanje naše demografske strategije. Tko je to prenio? I znate što će biti priča? Ponovno samo nešto prosvjeduju, uvijek su kontra nečega. Kada predstavimo nešto konkretno sa najkonkretnijim mjerama do sad i kad viđenim na hrvatskoj političkoj sceni, to praktički nikoga ne zanima. I to je ono što je žalosno. Molim? Pa da je tajming bio i drugi, vjerujte mi, ne bi bilo puno bolje. Jest loš tajming, ali nismo mogli na njega utjecati. Nismo znali da će početi ovo izlaziti u Jutarnjem listu. Tako da, ja bih volio imati na uvid ovih svi 300.000 poruka i da to odjednom se objavi, ali evo, netko ih očito ima, pa se to pušta po potrebi. Evo, izbori bi mogli biti u svibnju, kaže potpredsjednik vlade Anušić.
Plenković, smatrate li da je to onda zapravo dan D u gotovosti? Pa ja mislim da Plenković ako računa na bilo što unutar Europske unije nekakvu poziciju da moraju biti dakle parlamentarni izbori prije europskih izbora. Osim toga, ja mislim da u HDZ-u računaju na to da je i SDP-ova lista za europske izbore nešto jača od ove ekipe koju imaju za parlamentarne izbore, da sigurno i to utječe na tu odluku da se ide prvo sa parlamentarnim izborima, tako da ja mislim da je to izvjesno, osim ja sam svjestan toga da oni stalno rade ankete ako stvari budu u potpunosti nepovoljne za njih, ali i oni su svjesni toga da stvari ne mogu postati bolje za njih. Tako da kakve god bile ankete, ja mislim da je najizvjesnije da se 22.3. Sabor raspusti, da idemo na nove izbore. Ja mogu građanima poručiti, ako izađete na izbore, dolazi vrijeme promjena u Hrvatskoj. To vrijeme promjena će za neke biti teško, posebno za one koji su se ogriješili o zakon. HDZ-ovci će reći da prijetim uhićenjima. Ja ne prijetim uhićenjima, ja prijetim slobodnim i neovisnim institucijama, jer ako institucije budu slobodne i neovisne, tada će oni koji su se ogriješili o zakon morati odgovarati, ali za većinu hrvatskog naroda koji želi pošteno živjeti od svoga rada, dolazi jedno bolje vrijeme. Ako možete još samo prokomentirati ponovno rat zapravo uhićenjima između vanjskih dvora i Patrika. Predsjednik Republike tvrdi da je premijer obmanuo javnost, odteći da je sigurno sam provjerio Ivana Turudića, a zapravo nije tražio novice. Da, slušao sam sada... Da ne kažu da zapravo ne postoji zakonska mogućnost za tako što. Pa slušao sam sada u vašu raspravu sa Sinišom Hajdašom Dončićem, nije se najbolje snašao, samo vam je trebao reći da nije ni zakonom zabranjena ta sigurnosna provjera. Dakle, predsjednik vlade je trebao tražiti tu sigurnosnu provjeru da, s obzirom na sve one informacije koje su bile u Ivanu Turudiću, da vidi što SOA sada kaže. Jer ovi sastanci s Josipom Rimac su se događali nakon 2019. godine, kada je, ja mislim, bila zadnja sigurnosna provjera. Ja mislim da je to 2020. bilo sa Josipom Rimac. Koliko ja, evo, možda se varam, ali tako mi nešto zvoni da je to bilo 2020. godine. Tako da praktički za Turudića je rađena sigurnosna provjera zadnja 2019. godine. Predsjednik vlade nigdje ne piše u zakonu da on to treba tražiti, ali nigdje ne piše ni da ne može tražiti. Jer predsjednik vlade i predsjednik republike su redovno brifirani o mnogim stvarima, imaju mnoge informacije, dakle, za koje mi uopće ne znamo da ih SOA o tome brifira. Tako da je on mogao tražiti i vidjeti što SOA sada kaže o Turudiću. Dakle, to je ono gdje se sukobljavaju Milanović i Plenković. Ali ja želim reći drugu stvar. Nama mišljenje ovakve SOA-e ne može biti nešto meritorno. Ova SOA je duboko, duboko kompromitirana. I ja bih volio kada bi tu i predsjednik Odbora za nacionalnu sigurnost pokazao malo hrabriji stav. Nitko o tome ne želi govoriti. Ja već dulje vrijeme govorim o tome kako je predstojnik ureda ravnatelja SOA-e Davor Franić, čovjek koji je upetljan u mutne poslove s grupacijom oko Pave Vujnovca. Ja ovakvoj SOA-i ne vjerujem, jer da je Markić čist, takvog čovjeka ne bi držao na toj poziciji. Znači, on je u mnogim nekretninskim dilovima sa ovom ekipom. A nemojte zaboraviti da je nekadašnji treći čovjek SOA-e, Josip Jurčević, otišao iz SOA-e i sa svim tim informacijama sada pomaže jačanju gospodarskog utjecaja Pave Vujnovca u Hrvatskoj. Tako da, ajmo razdvojiti ovu priču. Plenković je mogao tražiti sigurnosnu provjeru, ali nije sigurnosna provjera nešto što bi determiniralo treba li Turudića izabrati ili ne. Pa mi imamo dovoljno informacija koje nam govore da Turudića se nije smjelo izabrati. Pa pazite, čovjek je mogao biti uskočki optuženik. Da Josipa Rimac pristala na nešto veću kaznu, da za svojih 30 kaznenih djela nije tražila samo bijednih 5 godina zatvora, ona je mogla isporučiti Turudića, trojicu ministara i još neke lokalne dužnosnike i Turudić bi sada sjedio na optuženičkoj klupi, a ne bio na čelu DORH. Dakle, ne treba nam zato sigurnosna provjera. Bavimo se nekakvim proceduralnim stvarima, a ne bavimo se u Hrvatskoj meritumom. I tako je cijelo vrijeme. Samo, evo, Plenković i Milanović se sukobljavaju priopćenjima, niko ne priča, niti sam Milanović želi dovesti u pitanje ovakvu SOA-u. Prosvjed, rekli ste
Pa gledajte, ne možete ići negdje gdje vam se kaže vi ste protiv ilegalnih migranata, mi smo za ilegalne migrante i vi niste dobrodošli na taj prosvjed. Dakle, to je poruka i našem biračkom tijelu. Ja sam unatoč tome rekao da pozivam građane da dođu na prosvjed, ali kako će se osjećati sada birač Mosta nakon takve izjave iz Možemo, osjeća li se on dobrodošao na taj prosvjed? Dakle, oni žele očito, kao što su napravili svoj predizborni skup tu na Markovu trgu i njime pomogli vladi, očito žele napraviti svoj predizborni skup na Markovu trgu. I to je legitimno, ali onda nemojte se vaditi na to, svi su pozvani, očito nisu svi pozvani, jer da ste željeli da svi budu pozvani, onda biste pozvali sve oporbene stranke, zajednički bismo nastupili, pozvali sve građane na taj skup koji bi bio skup protiv vlade, a ne bi se bavio ovim ideološkim pitanjima, pogledima na migrante, na druga pitanja itd. Ali očito to nije bila namjera od početka, a vidimo sad iz izjava SDP-a, ja sam naslućivao o kome se radi, ali evo vidjeli ste i vi kada ste pitali Hajdaša Dončića, dakle da se ne radi o stavu SDP-a, nego se radi o stavu Možemo. Tako. Ne, pazite, oni su ti koji dijele oporbu u ovom trenutku. Dakle, oni su ti koji kažu dobrodošao je Radimir Čačić, ali nije Nikola Grmoja u borbi protiv korupcije, zbog njegovog stava oko ilegalnih migranata. Dakle, nisam ja taj koji dijeli. I unatoč takvom njihovom stavu, ja kažem ljudima, dođite na prosvjed. A ne može HDZ više profitirati. Dakle, ovo je otišlo predaleko, ljudi. Ovo je otišlo predaleko. Ja sam kao predsjednik antikorupcijskog vijeća jutros imao sastanak s ljudima koji se bave vladavinom prava vezano iz Europske komisije. Dakle, ja sam uvijek tu bio blag. Uvijek sam bio blag jer ne želim biti cinker, dakle, hrvatske države pred stranim institucijama. Nikad ne bi Hrvatsku prijavio kao što neke kolege. Ali ako me pitaju, pa ja moram reći koje je stanje. Ja moram reći što se događa u Hrvatskoj. Situacija nije dobra i oni sve prate. I oni su svjesni izjava premijera, gdje premijer po prvi put dovodi u pitanje kompetentnost Ureda Europskog javnog tužitelja i govori da se oni ne bi trebali baviti određenim predmetom. Vi shvaćate koliko je ta izjava strašna. To isto kao da premijer, da se podigne optužnica, kaže ta optužnica je nevaljala ili nema se DORH što time baviti. I onda mu još Turudić, dakle, iskopa u toj Plenkovićevoj, ajmo reći, rupi unutar Europe, tom grobnom humku Plenkovićevom, Turudić, dakle, sa lopatom iskopa još 10 lopata zemlje i kaže da Hrvatskoj ne treba Ured Europskog javnog tužitelja i time ide in favorem, dakle, ovih Plenkovićevih izjava da se slučajem ministrice, dakle, kulture ne treba baviti Ured Europskog javnog tužitelja nego hrvatski DORH. Pa ljudima u Europi je sve jasno. Čovjek želi izbjeći, dakle, Ured Europskog javnog tužitelja jer je neovisan i želi da se predmetom bavi hrvatski DORH koji je okupiran. Kako gledate na tvrdnje gospodina Turudića da ako je samo jedan SMS iz ovih 300.000 nije autentičan, da to onda ništa ne vrijedi? On dovodi zapravo u pitanje autentičnost cijele te prepiske koja je izašla. Gledajte, on bi morao reći koje poruke nisu autentične. On bi to, ja mislim da bi to bilo u redu. Evo, sjetite se kad je bilo ovaj novinar koji je meni dojavljivao informacije iz afere Plin za cent. Večernji list je objavio moje poruke. Ja nisam doveo ni jednu poruku u pitanje, jer su te poruke autentične. Svaka ta poruka koja je izašla u Večernjem listu, ja sam je poslao i ona je točna. Dakle, ja bi, da bi dovodio u pitanje neku prepisku, ja bi morao reći ovo sam ja slao, ovo nije moja poruka. Pa mislim, imate svoj mobitel, jer on te poruke izbrisao, što je napravio, ne znam, pa da se sad, ja ne vjerujem baš da je to brisano, jer očito to neko ima. Nije bio toliko oprezan, bio je, ajmo reći, preintiman i preblizak sa Josipom da bi brisao poruke s njom ili sa Lipom, evo.